Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate emisiju Vukovarska kronika i ovoga puta pripremili smo tjedni pregled aktualnosti iz grada na Dunavu koje ćete doznati samo ukoliko ostanete s nama do kraja emisije. Vukovarski gradski vijećnici usvojili su novi prijedlog proračuna za 2019. godinu i to u iznosu od 348,5 milijuna kuna. Istaknuli su kako se radi o razvojnom proračunu koji bi zasigurno trebao podići kvalitetu života u gradu Vukovaru. Veliki dio proračuna za 2019. godinu u odjelu za financiranje grada Vukovara osmislili su u razvojnom smjeru. Kako bi to bilo ostvarivo, bilo je nužno iskoristiti mogućnost povlačenja sredstava iz različitih natječaja ministarstava, agencija i fondova, ali i pripremiti projekte koji će se financirati iz europske blagajne. Tu su osim intervencijskog plana i projekta ADICA s kojim nastavljamo i u 2019. kao i radnički dom i izgradnja ekonomske škole. Planira se i značajan dio sredstava od Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Znači za edukacijski CNC centar, za tehnološki park u Vukovaru, za projekt Agro Vukovar te za projektnu dokumentaciju nove poduzetničke zone. Zatim tu su značajna sredstva Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost kao i neizostavno Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara. Znači, nastavlja se sa izgradnjom vodotornja koji se izgrađuje iz donacija građana i pravnih osoba kao i Vlade Republike Hrvatske. Nastavlja se sa izgradnjom parkirališta i tako dalje. Poreznom reformom povećani su prihodi u gradsku blagajnu, a i za 2019. oni bi trebali iznositi oko 57 milijuna kuna, slično kao i ove godine. Planirani prihodi iz vanjskih izvora financiranja iznose 147 milijuna kuna. Proračun je planiran na tom iznosu 348 milijuna kuna, međutim kada oduzmemo 51 milijun kuna koliko iznose rashodi za škole, proračun je ispod 300 milijuna kuna, što je bio inicijalni plan i za 2019. Rebalansom ćemo u 2019. znači vidjeti kako će biti potrebno dalje raspoređivati sredstva. Veći infrastrukturni zahvati planirani za iduću godinu odnose se na izradu projektne dokumentacije i početak izgradnje potpornih zidova na kritičnim mjestima gdje prijete klizišta. Tako da smo osigurali nekih 33 milijuna kuna, odnosno predvidjeli u planu programa izgradnje. Ovisno o priljevu sredstava, samim tim ćemo i izvesti radove kao, kažem, i protekli godine. Program održavanja je na sličnoj razini kao i lani jer je želja gradske uprave održati kvalitetu javne infrastrukture na visokoj razini, rečeno je na sjednici gradskog vijeća. Tu su stavke koje se odnose na samo održavanje postojeće komunalne infrastrukture koju isto znatno ulažemo. Nekada dobijemo prigovor da to nije prijeko potrebno za područje grada Vukovara, što smatram da baš i nije tako, jer jednostavno ne bi imali grad kakav imamo sada poslije svih događanja da nisu tako toliko sredstava uloženo. Same prihodovne strane smo planirali sukladno nekakvim inputima od strane financiranja europskih fondova, same državnog proračuna i sredstava grada Vukovara. Ti potporni zidovi su veliki problem u gradu Vukovaru, ali isto tako to su financijski teške investicije, projekti, pardon. Da, to su investicije jako velike za samo izradu projektne dokumentacije, a kamoli za izgradnju. Do sada niti država, niti europski fondovi nisu predviđali takove radove, znači samo izgradnju, čak ni projektiranje. Međutim, do sadašnjih problema na području cijelog području Republike Hrvatske se uvidjelo da je jednostavno to nerješivo za puno veće lokalne samouprave, a ne kao grad Vukovar, tako da imamo nekakve, kažem, inpute da bi se u sljedećoj godini 2019. mogli otvoriti natječaj kojim bi se mogli kandidirati za samo projektiranje, odnosno za izgradnju. Pa da krenemo jednim dijelom koliko toliko je prijeko potrebno da započnemo s tim i da to pokušamo, kažem, sanirati. Koliko je u prošlom budžetu, dakle koji je još uvijek na snazi, koliko je realizovano od planiranog? Do sada je realizirano nekakvih 60%, s tim da je sada, zna se kraj godine i da su sada radovi u punom jeku. Hvala Bogu, vrijeme nas služi, tako da smo po nekim planovima bi trebali imati do nekih 80% planova provedenih. Kažem, sve ovisno o vremenskim uvjetima.
Mi imamo za izradu projektne dokumentacije procjena vrijednosti samo od projektne dokumentacije za nekakvih 5,5 km potpornih zidova, od 5 do 8 milijuna kuna samo za izradu projektne dokumentacije. Naravno, tu se nakon izrade dokumentacije je potrebno ishoditi suglasnost vlasnika zemljišta gdje se potporni zidovi nalaze. Imamo i situaciju gdje su objekti u same potporne zidove, gdje će morati nekakve i objekte, to su većinom nekakvi objekti u samim dvorištima vlasnika, tako da ćemo morati njih ukloniti da bi mogli izvesti potporne zidove. Tako da je to jednostavno sada teško procijeniti, ali smatramo da nekakvih 400 milijuna kuna bi bilo potrebno za samu sanaciju tih klizišta. Najveći nam je problem ulica Vijeća Europe, ulica Stjepana Radića, Preradovića, odnosno Sirije Strahimira Hranjčevića. To su dijelovi gdje su kuće, odnosno objekti u sam pokos, tako da je to prijeko potrebno i hitno sanirati. Na aktualnom satu od pitanja vijećnika izdvaja se ono Mirjane Semenić-Rutko koja je upozorila na činjenicu kako djeca pripadnici nacionalnih manjina u osnovnim školama imaju besplatne obroke neovisno o socijalnom statusu. Odgovorila joj je zamjenica gradonačelnika Ivana Mujkić. Sve mjere koje se odnose na socijalno ugrožene su jasno definirane tim pokazateljima, znači evo, ne znam što bi vam rekla, osim isto tako da smatram to nepotrebnim, da se jasno zna što znači ako je neko socijalno ugrožen bez obzira na nacionalnost, vjeroispovijest ili bilo što drugo. Socijalni status je nešto što apsolutno nije uvjetovano time. Na aktualnom satu postavljeno je i pitanje povećanja broja prometnih nesreća u gospodarskoj zoni, na što je odgovoreno kako je grad poduzeo sve što je bilo u mogućnosti za dodatno povećanje sigurnosti na tom mjestu, dok je ostatak odgovornosti na vozačima i njihovom poštivanju prometnih propisa. Jesen u Vukovaru posebice je emotivna iz razloga što je to vrijeme kada se sjećamo pogibije velikana Domovinskog rata. Prisjetili smo se pogibije dva velika heroja, Blage Zadre i Alfreda Hila. Za mnom bila je glavna zapovjed Blage Zadre u Domovinskom ratu. Bio je uvijek prvi na nišanu i u borbi za svoju Hrvatsku. U jesen 91. neprijatelj je mislio tenkovima slomiti obranu Vukovaraca, no oni su mu pod zapovjedništvom Blage Zadre odgovorili žestoko i uništili gotovo sve tenkove. Uvijek prvi, uvijek na nišanu, Blago Zadro poginuo je blizu Trpinske ceste u Kupskoj ulici, nedaleko od željezničke pruge pokošen rafalom iz puškostrojnice dok je vodio suborce u akciju. Emocije uvijek na ovaj dan radi, velike su emocije. Uvijek se vraćamo nazad, iako bi htjeli da počnemo živjeti normalnije i da nas ne muče te emocije, ali ne možemo bez toga. Jednostavno, Vukovar je takav i to što smo prošli u Vukovaru, ne možemo živjeti bez toga, ali pokušavamo normalizirati život. Blago Zadro, kažu, bio je jedan od najvećih junaka Domovinskog rata. A Blago je zaista je osoban čovjek i veliki čovjek. O Blagi ne treba mit. Blago ima istinu i činjenice i zaista je veliki domoljub, istinski rodoljub, čovjek koji je dao život za svoje uvjerenja. Čemu ga vi pamtite? Pamtite ga kao običnog, zaista običnog, hrabrog čovjeka, buntovnog čovjeka koji je branio hrvatski identitet, svoje svjetonazore, branio je običaje, obitelj je čuvao, zaista istinski vrijedan pamćenja. Suborci Blage Zadre uvijek će pamtiti herojstvo svoga zapovjednika. Oni Merčep su najzaslužniji za obranu grada Vukovara. Znači, oni su poslagali sve linije u gradu. Borković i Dedaković kad su došli, oni su to učvrstili i utvrdili. Znači, čovjek koji je učestvovao od samih početaka u obrani grada i naravno da nije bilo njega da vjerojatno obrana grada takva ne bi bila. A sa njegovom pogibijom, to je bio početak kraja, znači tu smo bili svjesni da se svakome može nešto dogoditi i da nitko nije besmrtan. Nažalost, volio bi da je u puno prilika, da nije išao uvijek naprijed, da je negdje malo sa strane stajao. Nažalost, Blago je bio takav kakav je, on je išao sa svojom vojskom, nažalost poginuo je. Sjećamo se danas jednog velikog, velikog, velikog istinskog heroja Domovinskog rata. U Vukovaru je obilježena 27. obljetnica pogibije heroja Trpinske ceste i ratnog zapovjednika obrane Borova naselja, general bojnika Blage Zadre i obljetnica pogibije bojnika Alfreda Hila, koji je bio prvi zapovjednik vojne policije u 204. Vukovarskoj brigadi. Pa imala sam 5 godina kad je poginuo, tako da ta sjećanja koje vam su manje više umjetno stvorena, ali najviše pamtimo ova obilježavanja njegove pogibije.
Blago Zadro i Alfred Hill dva su junaka hrvatske borbe za nezavisnost. Njihovo nasljeđe danas je utkano i u temelje hrvatske vojske. Sigurno general Blago Zadro je simbol Domovinskog rata i simbol junaštva, hrabrošću, odlučnošću, morala, i to su te prave, poštene vrijednosti, i meni je drago da današnja hrvatska vojska je prožeta upravo tim simbolima Domovinskog rata, i drago mi je da i zapovjedno stožerna škola nosi naziv general Blago Zadro. Jasno da je tu i drugi junak, gospodin Alfred Hill. Naše nastavno središte vojne policije isto nosi naziv Alfred Hill, i to su junaci. Hrvatska vojska je povezana sa gradom Vukovarom. Vukovar je simbol junaštva, obrane u Domovinskom ratu, i drago mi je i da današnji časnici upravo na tim primjerima vide kako se daje za domovinu. Obljetnica pogibije dvojice junaka obrane grada Vukovara, obrane Republike Hrvatske u Domovinskom ratu. Jedna doista tužna obljetnica koja je značila zapravo 91. ogroman gubitak u dva, pa usudio bih se reći, najizloženija na neprijateljskom pritisku dijela grada. Znači, jedan na Trpinskoj cesti, odnosno u Kupskoj ulici, drugi na Sajmištu. Ljudi koji su ogroman trag ostavili na grad Vukovar, na obranu grada Vukovara, čijim gubitkom se zapravo u mnogo čemu je bio i poljuljan taj duh u prvim trenucima dok se ljudi nisu konsolidirali, ali jednako tako mislim da sa ovim okupljanjem ovdje, ovim brojem nazočnih ljudi, delegacijama koje su došle, ipak šaljemo poruku da je njihov trag jako dubok i vrlo, vrlo prepoznat. Još jednom poslana je jasna poruka kako nikada ne treba zaboraviti žrtvu koju su podnijeli heroji Vukovara za hrvatsku slobodu, te da treba i dalje raditi kako bi se svi zločinci iz Domovinskog rata priveli licu pravde. Subotnim prosvjedom smo ukazali na problem koji imamo u procesuiranju ratnih zločina. Očekujemo da smo poslali jasan signal da je to, kao što smo i rekli, nešto na što ne možemo pristati, da te stvari moraju biti riješene. I kako smo i na prosvjedu rekli, da institucijama treba, da ih treba potaknuti, da ih treba osnažiti kako bi na kraju krajeva donijele onaj rezultat koji smo trebali imati tamo još nekih 92., 3., 4. Jel, nažalost, sad 27 godina nakon toga, kako se povlačilo pitanje je li trenutak, nije, ma nije, trebalo bi davno riješeno, ali kragu ako nije, idemo ga riješiti što prije. U Vukovarskom dvorcu Elc trenutno je smješten gradski muzej, inače jedan je ovo od velikih potencijala koje Vukovarsko-srijemska županija i grad Vukovar imaju kada je riječ o kulturi. Istaknuto je ovo između ostalog na dvodnevnom seminaru za turističke djelatnike koji govori o valorizaciji kulturne baštine i načinu na koji kultura može biti jamac za poticanje razvoja turizma. Kulturne rute povezuju putnike i putovanja s nekim određenim interesom, a na području Europe ima ih oko 33. Nažalost, Hrvatska se tek usput spominje na nekoliko ruta, a trenutno nemamo ni nacionalni projekt priključenju međunarodnim rutama. No situacija bi mogla biti daleko drugačija. Izuzetno sam zadovoljna sa reakcijom učesnika ovog seminara. Iznenađujući, ljudi dobro reagiraju na ovu temu. Očito je to nešto novo što sve ljude interesira. Po mom mišljenju, ali očito je prema svim reakcijama ljudi, da je potencijal kulturnih ruta u ovom dijelu naše zemlje izuzetno potentan. Jel? Znači, ja sam detektirala otprilike nekih 8 do 9 ruta na koje bi se mjesta, sela i gradovi iz ovog područja mogli priključiti. To su već etablirane kulturne rute Europe koje su, kako bi rekla, dostupne milionima ljudi širom svijeta, jer ukoliko ste učesnik i sudionik kulturne rute, vi ste na interaktivnoj mapi Europe kao točka, jedna od točaka sudionika te rute. Znači, promocija, pozicioniranost vašeg mjesta, vaše destinacije, vašeg proizvoda je dostupna milijardama ljudi na svijetu. I mislim da su to sudionici ove edukacije prepoznali. Danas imamo jedan kraći kao radionicu, zapravo da i mi prođemo i naučimo se zapravo sve što možda i dođemo do nekih novih ideja šta nudi ovo područje i koje bi rute bile najinteresantnije. Jel? Jer ipak je možda, ne možete biti na 8-9, gubi se smisao, ali možda jedna ili dvije koje bi bile
ono, wow efekta, jednostavno najviše se iz svega toga iskoristi. Bogata kulturna baština u gradu na Dunavu može biti jamstvo da se i on nađe na nekoj od europskih kulturnih ruta. Prednost je prije svega naš položaj ovdje na rijeci Dunav, koja je međunarodna rijeka, najveća, zapravo glavna ulica Europe, da imamo ovako prekrasne zdanja kao što je danas, evo gdje se nalazimo, Gradski muzej Vukovar smješten u dvorcu Elc, kao što je Muzej Vučedolske kulture, znači resursna osnova atrakcije koje su jednim dijelom već valorizirane, a koje potrebno i dodatno valorizirati kako bi se uključili na mapi na kulturnih i turističkih ruta Europe. Mislim da prije svega mi možemo se uključiti u rute kulturnog turizma, u rute vjerskog turizma, u rute dvoraca, ali evo postoji i ruta groblja, gdje mi s obzirom na našu recentnu povijest, na zbivanja u Domovinskom ratu, zaista možemo također naći svoje mjesto. Turističke i kulturne rute idealne su za Hrvatsku jer produžuju turističku sezonu na 365 dana u godini i omogućuju besplatan marketing kao i turiste koji dolaze zbog svog interesa, pa samim time i najviše troše. Te sreća je možda naša, jer turizam danas ide u jednom smjeru zapravo putovanja posebnih interesa. Znači, mi danas na neki način imamo odmak u turizmu, od turizma masovnog turizma prema turizmu interesa. Znači, vi ćete vi jednostavno, interes čovjeka generira njegovu potrebu. Znači, kažem, vi ste na recimo interaktivnoj mapi Europe, znači vi ste jedna od točaka njegovog interesa. Jel? Znači, ljudi danas traže, ukoliko je to čovjek koji želi vidjeti muzej kao što je muzej u Vučedolu, on će takvu destinaciju tražiti. Jel? Znači, to je naravno, to je najlakši put, jer približili ste se interesu putnika. Naravno, ostaju one sve druge aktivnosti promotivne kroz sustav Hrvatske turističke zajednice, jel, koje promovira državu, kroz kulturni turizam kao jedan oblik turizma koji, hvala Bogu, raste, interes je sve veći za to. Ali po meni, najbrži, najlakši, najjeftiniji način promocije da se uđete u mrežu koja se bavi tim interesom. Nije bitno koji je interes, jel? Ako je ovo muzej, znači su ljudi koji žele taj segment. Danas postoji više od 100 nekakvih niša, jel? Nekakvih sfera putovanja ljudi po interesu, posebnih njihovim interesima. Znači, jednostavno, oni će naći vas. Evo, to je ono što je možda najbolje. U svijetu turističke promocije sve snažniji utjecaj takozvanog turizma doživljaja, pa je nužno razviti sadržaj koji će biti nadogradnja bogatoj kulturnoj baštini te omogućiti turistu stvaranje nezaboravnih uspomena. Turist kad dolazi, znači, on ima interes tog muzeja. Znači, on pretpostavlja šta će u muzeju naći. Jel? E sad, zašto, koja je razlika od vas i od takvog sličnog muzeja, ne znam, u Francuskoj? Znači, autentičnost, jedna lokalna kultura. Evo, ja sam nedavno bila na jednom kongresu gdje sam čula jednu kineskinju koja je rekla da je dovela grupu Kineza baš ovdje kod vas u vaše područje. I šta su im napravili? To je bila grupa Kineza koja je putovala već Hrvatskom. Došli su drugi put da bi iskusili autentičnu Hrvatsku. Šta ih je najviše fasciniralo? Da su im dali da pecaju ribu u Dunavu, tu ulovljenu ribu su otišli kod domaćina doma i radili su fiš paprikaš. Znači, oni u životu nisu vidjeli šta. Učestvovali su u načinu života. Gledajte, ljudima približiti ono vaš način života. Danas je experience, odnosno doživljaj, najveće prednost turizma. Ja mislim da je budućnost turizma u doživljaju. Znači, vaš doživljaj ovdje, muzej je razlog za doći, jel? I on pretpostavlja šta će u tom muzeju naći, on je već upoznat, on je vjerojatno takav putnik je pročitao šta u tom muzeju ima, šta očekuje to, ali koja je sad razlika od, kažem, vašeg mjesta, od nekog drugog u nekoj drugoj državi, jel? Iskustvo, doživlja je jednostavno ono što gradi budućnost turizma u doživljaju. Vukovar ima velike turističke potencijale koje potvrđuje i sve veći broj turista. 2017. u Vukovaru je porastao broj posjetitelja za 40%, a broj noćenja za čak 50%. Veliku ulogu u svemu imaju i turisti s kruzera. Po nekim podacima za prvih 9 mjeseci nastavlja se rast broja dolazaka i rast broja noćenja. Sigurno neće biti u tako velikom postotku kao što je bio, evo, rekordne prošle godine. Ono što nas još dodatno veseli je da imamo nastavak broja dolazaka i noćenja stranih turista, prije svega iz Njemačke. Znači, postajemo prepoznatljivi u Europi, postajemo prepoznatljivi u svijetu, s obzirom, evo, i da posjetitelji s kruzera su Amerikanci, su Kinezi, tako da mislim da je prepoznatljivost neupitna, da je naše pozicioniranje na raznim mapama, na raznim rutama u Europi i u svijetu neupitna. U Vukovaru je održana edukacija
edukacije na temu turistička valorizacija tematskih i kulturnih ruta na kojemu su predstavljeni i primjeri iz susjednih zemalja u kojima su uspjeli baštinu dodatno valorizirati inovativnim sadržajima. Mi smo nekako počeli sa tom pričom već 1995. godine jednom jako uspješnom projektom Putevima baštine. Stavili smo ovu kulturnu i prirodnu baštinu koju imaju u jednom regionu Dolenska, koji zapravo tada nije bio uopće na turističkom zemljevidu. Mi smo htjeli da ga stavimo jer smo znali da imamo puno ove baštine koje samo treba srediti, koje treba spremiti za turistički trg i pustiti ju na turističku ponudu. Tako da smo uspjeli nekako u 5 do 10 godina spremiti jedan krasan produkt i uz pomoću baštine i naravno sa uslov za sve to je bilo povezivanje. Mi smo radili mnogo na edukaciji ljudi koji žive u okolini, trebali smo smještajne kapacitete nove, trebali smo neke sadržaje. Baština je odlična da se privukne goste, ali na tu baštinu treba je spremiti neke priče, treba je dobro interpretirati da bi bila dosta zanimljiva za ljudi. I to nam je nekako u tih 15 godina sveukupnog rada dosta uspjelo. Mi smo postali jako prepoznatljiva regija, baš po tim inovativnim pristupima kako interpretirati turističku, odnosno kulturnu i prirodnu baštinu. I primjere te dobre prakse ja ću isto predstaviti tu u Vukovaru. Moram reći da sam oduševljen ovom regijom, Vukovarom, Ilokom, prekrasnu baštinu, imati prekrasnu povijest, jako zanimljivu, vinogradi, vina odlična. To je sve jako slično kao što je u našom regionu Dolenjska u Sloveniji, tako da se jako radujem ove suradnje. Vaš inovativni pristup koji ste rekli, koji ste primijenili u toj regiji, da li je on možda na neki način okrenuo tu baštinu kao ponudu i za mlađe turiste, jer obično ima neka onako pretpostavka kako zapravo baštinski turizam je turizam zapravo za umirovljenike? Da, sigurno. Ako se interpretira na klasički način, onda je to više manje samo za umirovljenike i za starije ljude. Ali ako se pristupi na neki inovativan, savremeni način, ja sam ubeđen da će biti to jako interesantno i za mlade i da je to nešto što zanima svakoga. Mi smo stvarno u tom napravili velik posao, tako da je Kompas Novo mjesto konkretno dobio čak i nagradu Slovenske turističke organizacije za najinovativniju turističku agenciju, pošto smo mi baš bili oni pokretači mnogih ovih inovativnih produkta. Znači da se, jer dobro je da kad se poklopi baština i ljudi i inovativnost i te stvari zajedno, onda je to dođe do jedne prave priče zanimljive za sve turiste. Sada je nužno slične principe primijeniti i u Hrvatskoj, te treba imati i dovoljno kreativnih ideja koje će kulturne potencijale pretvoriti u uspješnu turističku priču. I bilo je to sve što smo pripremili u ovotjednom izdanju emisije. Novi susret zakazujemo vam točno za tjedan dana, a do tada vam upućujemo lijep pozdrav i naravno pozivamo vas da ostanete uz program Osječke televizije već nakon odjevne špice.